Dakle, kako podesiti Discord na novom telefonu? Dakle, prva stvar, treba otići u Google Play, znači Play Store otvoriti i tamo instalirati Discord. Dakle, upišemo ovdje u search Discord. Evo ga ovdje. I stavimo, dakle, da se instalira. Kod mene je već instaliran. Dakle, nakon što se instalira, možemo ovdje kliknuti na Open ili, dakle, ovamo gdje nam je pojavila se ikonica, sve jedno je. Kada se otvori Discord, pitaće nas, dakle, da li da se registrujemo ili da se prijavimo. Pa, dakle, pošto smo već se jednom registrovali za prethodni telefon, dakle sad ćemo samo uzeti login. Ovdje unesemo naš email, unesemo lozinku. U slučaju da ste zaboravili koja je lozinka, možete kliknuti ovdje Forgot your password i on će vam na ovaj mail ovdje koji je unešen, dakle na ovaj ovdje mail, poslati email da resetujete lozinku. Dakle, trebate samo imati pristup ovom mailu. Ako znate lozinku, dakle upišete ovdje email, ovdje upišete lozinku i onda idemo login. Nakon toga vratit će vam se, dakle, Discord onakav kako ste imali i ranije.